Mjesto Zlate kod Jablanice, potok iznad sela prije mjesec dana, sjećaju se mještani, nabujao je kao Neretva, nosio kamenje, drva i blato, od tada u kući ne noći Samir. Očistio je dom uz pomoć volontera. Zaštitio zidove, kaže, kako su mu savjetovale komisije. Dobio sam prijatelja privremeno dole smještaj u Jablanici. Dođem ovako ujutro, motam se ovdje. Tuga. A odšlo je stari dio sela. Ovo je selo brojalo prije rata, pa neki 10 kuća nije bilo. I tačno ti 10 kuća je odšlo. 4 kao da nisu postojale, zbrisane su. 11 je neuslovno za život, ne smije se u njima boraviti. Najteže ljudski život odnijela je bujica. Moja nevjesta je tu, nažalost, 7., 8. mjesec od noći. Pokušao sam ulicu do nje doći, do njih da vidim šta je s njima, nisam uspio. Uspjelo se mjesto dijelom sanirati, ali posla još ima. Nema strojeva, žale se mještani posljednjih 20 dana, a zima ide. Po mojim informacijama radi se neka studija o sigurnosti područja iza mojih leđa, pa nadležna općinska komisija i nadležne državne institucije će se voditi tom samom studijom. U smislu da li će ovaj dio sela biti u potpunosti izoliran, da li će se praviti ljudima kuće negdje drugo, vidjet ćemo, ali sve to ide jako sporo. Radi se svakodnevno kako bi se sanirala šteta na sjeveru Hercegovine i u Srednjoj Bosni, poručuju nadležni. Simbolično, završna manifestacija Dječje nedjelje u Federaciji BiH održana je u Jablanici, posvećena djeci iz poplavljenih područja. Ja se nadam da ni jedna porodica, posebno ni jedno dijete, posebno majke, stari iznemogli i neće osjetiti zimu, da će biti adekvatno zbrinuti i da ćemo evo svi zajedno, prije svega država i vladin sektor, a zašto ne i nevladin i međunarodne institucije, učiniti sve da ovi ljudi imaju mnogo bolje domove nego je to bilo prije poplave. Čije se posljedice još vide i tek negdje teška mehanizacija, dok vlasti Hercegovačko-neretvanskog kantona uvjeravaju kako stručne ekipe na terenu procjenjuju štetu i daju preporuke za njihovo otklanjanje, mještani nisu zadovoljni. Mjesec je dana prošlo od poplava u Glašće. Još se osposobljavaju i ceste poput ove od Jablanice ka Blidinju. Niz kamenih klizišta prijeti s pojavama kiša. Istovremeno, važni infrastrukturni projekti čekaju na realizaciju. Sanacija oštećene željezničke pruge od Sarajeva ka Luci Ploče u Hrvatskoj ovdje kod Komadinovog Vrela još nije počela, a dnevni gubitak samo za entitetske željeznice Federacije Bosne i Hercegovine iznosi 140.000 eura, a šteta po BiH ekonomiju je milionska. Boris Gagić, Al Jazeera, Jablanica.